Velike vijesti za Cardano, prije toga velike vijesti iz Velike Britanije, a onda ostale vijesti iz kripto svijeta. Idemo prvo u Veliku Britaniju, Liz Truss. Liz Truss će zamijeniti Borisa Johnsona. Zašto je ovo velika vijest za kriptovalute? Upravo zato jer ova žena podržava kriptovalute još od 2018. godine. U trenucima kad je krenuo onaj veliki pad 2018. nakon što je Bitcoin eksplodirao, nakon što je sve otišlo prema gore jednostavno kad je krenulo prema dolje kad je krenula lagana depresija ova žena je rekla da treba Podržati kriptovalute i razvoj cijele ove priče. I sada u jednoj od najvećih zemalja, u jednoj, u jednoj od najvećih industrija uh, u svijetu kao što je Velika Britanija, na čelu te Velike Britanije dolazi žena koja je bitcoin friendly. Međutim, nije sada za očekivati da će se ona puno baviti odmah u startu s kriptovalutama i s nekim Bitcoin i kripto revolucijama iz razloga jer tamo imaju puno većih problema u ovom trenutku inflacija najavljena za sljedeću godinu. 16% do 18% u najgorem slučaju, cijene energenata su skočile, rat je ovdje u Ukrajini, sve se to tiče Velike Britanije, puno je problema, međutim bolje da je jedna kripto friendly osoba nego neko koji je recimo protivnik kriptovaluta. Cardano! 3 milijuna 535 tisuća strašno velika zajednica sve više lijepih vijesti se veže uz kardano napokon su mnogi dočekali malo pozitive, inače svi živi se rugaju s kardanom već dugo vremena. Međutim, strašan jedan community, strašno velika zajednica i sad se dogodio jedan trenutak ništa strašno, ali opet veliki trenutak za jednu dozu optimizma. To je trenutak kad je Kardano prestigao XRP po market capu Kardano je sada na sedmom mjestu kao što vidite. Market Cup, 16 milijardi i 900 milijona, XRP na 16 milijardi i 500, znači nije neka velika razlika u nekih 400 milijona dolara, međutim, sama ta činjenica se to dogodilo uljeva optimizam i ljudi su doslovno gleda malo reakcije, ljudi koji prate Cardano, koji su u Cardano, koji su Cardano loveri i sam sam jedan od njih, jednostavno velika, velika doza optimizma, 11.21% rasta u zadnjih 7 dana, zaista izgleda dobro, kad smo već ovdje na njemu, samo ćemo evo pogledajte čisto da bacite oko znači on je ovdje skoro dotakao 3 dolara 2.98 ne tako davno tako da veliki veliki optimizam da se ovdje sada dogodi neka Lijepa euforija kroz godinu dana, nešto da ide gore laganih X2, X3 u najgorem slučaju, tako da i sam kupujem Cardano i sam investiram u Cardano. Jučer sam snimio video o tome da ću sigurno do 13. ovoga kupovati isključivo dvije kriptovalute, to je Cardano i Ethereum, tako da pratimo i njega. A Ujedinjeni Arapski Emirati u ovom trenutku, znate koliko ljudi je tamo u kriptovalutama, 11,4% od ukupnog stanovništva ušli su s ovim u top 10 zemalja u svijetu. I ovakve zemlje koje imaju ovako velike prosjeke, pazite, ovo je preko 10%, a mi pričamo o svjetskom prosjeku 2, 2, nešto posto. Što znači, mi ovdje na Balkanu smo možda, ako smo na 1% stanovništva koji su u kriptovalutama, evo glave. reno Nemam baš puno sreće sa Renaultima. Vozio sam Renault prije par godina, više sam platio popravke nego automobil. Evo, Renault je sklopio ugovor sa Sandboxom. Znači li to da će Sandbox postati kvarljiv? Ne znamo, u svakom slučaju, ovo veliko partnerstvo nije ništa doslovno utjecalo u zadnjih 24-48 sati na cijenu Senda. Dugoročno što će donijeti, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju veliko partnerstvo je tu. Onda idemo u Australiju, Netflix, vijest koja se proširila iz Australije, a čini se da će se ticati cijelog svijeta, je ta da Netflix pokreće svoj um, svoj sustav oglasa, znači i odlučili su staviti crveni karton, red flag, red light na sve što je povezano sa kriptovalutama, kripto temama i neće primati oglase na Netflix, tako da nećete gledati Met na neke nove kampanje u prime time terminima kao u Americi kad gledamo Super Bowl i tako dalje. A ako vas zanima kako zarađivati bez obzira da li cijena kriptovalutama raste ili pada, što imamo za vas, ako ste ovu srijedu u 9 navečer slobodni, ukrašćemo vam potpuno besplatno 40 minuta vašeg vremena. Link za prisustvo webinaru potražite u opisu ovog videa. Možete se već sada registrirati, kliknite i gledamo se u 9 sati navečer u srijedu. Postavljajte pitanja, sudjelujte u raspravi. Biće nam zadovoljstvo da prođemo ovu temu. A ako ste došli do ovog dijela videa, od srca vas pozivam, dajte jedan like podrške i pogledajte ostala videa na kanalu. Vidimo se.